Agencija za reviziju sustava provedbe programa Europske unije osnovana je prije 4 godine kao neovisno revizijsko tijelo za IPA programe. Glavni je cilj agencije utvrditi jesu li sredstva dobivena iz fondova Europske unije iskorištena učinkovito i prema propisima. Zvonko Širić i Biserka Šerbenek-Milinković certificirani su revizori Agencije za reviziju sustava provedbe programa Europske unije. ARPA je osnovana prije 4 godine kao neovisno revizijsko tijelo za projekte financirane sredstvima iz predpristupnih fondova Europske unije. Njezin je cilj utvrditi jesu li sredstva dobivena iz fondova Europske unije iskorištena učinkovito i prema propisima. Revizijski rad temelji se na standardima i metodama koje je odobrila Europska komisija. ARPA nema ovlasti ni kapacitete revidirati sve projekte iz IPA programa, a projekti za reviziju odabiru se na nekoliko načina. Jedan od načina je slučajnim odabirom, također možemo i otići u reviziju najrizičnijih projekata, možemo i onih koji su dobili najviše sredstava. Reviziju projekata radimo u skladu sa revizijskom praksom na način da se najavimo korisnicima EU fondova, na način da im ostavimo dovoljno vremena da se pripreme za našu reviziju. Nije nam cilj naći nepravilnost. Nama je cilj kroz reviziju projekata potvrditi naše revizijsko uvjerenje, našu sigurnost koju smo stekli obavljajući reviziju sustava. Zahvaljujući reviziji sustava mi određujemo hoćemo li ići kod više ili manje korisnika EU projekata. Trajanje revizije ovisi o veličini projekta, no revizori prije odlaska korisniku obavljaju detaljne pripreme kako bi što manje ometali njegov svakodnevni rad. Tako se na terenu zadržavaju najviše 2 dana, a za potpuno revizijsko izvješće bit će potrebno od 30 do 60 dana posla u uredu. Kod revizije sustava provjerava se usklađenost sustava unutarnjih kontrola s procedurama i tu se utvrđuju odstupanja ili nepravilnosti. Kod revizije operacija utvrđuje se stopa pogreške ocjenom pouzdanosti računovodstvenih informacija koje se dostavljaju Europskoj komisiji. Dozvoljena stopa pogreške je 2% u odnosu na certificirane troškove za revidirani period. Treba naglasiti da naš revidirani period je u razdoblju od 1. listopada prethodne godine do 30. rujna sljedeće godine. Dakle, stopa pogreške se izračunava na cijeli operativni program i dozvoljena je 2%. Iz dosadašnjih iskustava nismo imali još 2% stope pogreške, a tijekom rada mi nastojimo revidiranoj strani ukazati na probleme tako da se puno stvari rješava u hodu kako ne bi kasnije to eskaliralo i kako bi oni bili uvjereni da mi stvarno detaljno pregledavamo svu dokumentaciju i takve pogreške se više ne bi ponavljale. Da nije ustrojena služba unutarnje revizije u operativnim strukturama te da nema vanjskog tijela za reviziju, odnosno ARPA, Hrvatska ne bi dobila dozvolu za upravljanje sredstvima Europske unije. Suradnja sa agencijom je iznimno bitna, ne samo dakle za ministarstvo iz kojeg ja dolazim, Ministarstvo regionalnog razvoja fondova Europske unije, nego za sva tijela državne uprave. Revizori su osobe koje nama mogu pomoći, koje nam mogu pomoći da pravovremeno uočimo greške. Ako se greške pravovremeno uoče, naravno da posljedice mogu biti zapravo manje i smanjene. Dakle, u tom kontekstu strašno je bitno da djelatnici u javnom sektoru surađuju, kad govorimo u kontekstu dakle, upravljanja EU fondovima, surađuju sa agencijom za reviziju sustava provedbe programa. ARPA trenutačno revidira IPA programe, no njezina će uloga biti još važnija kad Hrvatska postane članica Europske unije, te na korištenje dobije strukturne i kohezijski fond. A sve komentare vezane za emisiju možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici. A reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja!